djeco, jeste li spremni naučiti oblike? Ali nećemo to učiniti sami. Mala pčelica će nam pomoći. Eno je. Bok, mala pčelice. Želiš li nam pokazati oblike? Pogledajte, svi su u vlaku. Idemo. Trokut, kvadrat, pravokutnik, poligon, elipsa, krug, srce, zvijezda, dijamant, ima još mnogo oblika koje ćemo naučiti nekom drugom prilikom. Što kažeš, pčelice? Trebamo li ponoviti sve oblike koje smo naučili? Trokut, kvadrat, pravokutnik, poligon, elipsa, krug, srce, zvijezda, dijamant. Vlak odlazi. S Bogom, pčelice. Hvala što nam pomažeš. Bog, djeco.